Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, uoči Božića 2015. godine nalazimo se u domu našeg biskupa Preuzvišenog Mate Uzinića. Hvala vam što ste našli vremena za Dubrovačku televiziju. A kako neću naći, svake godine mi je drago susresti vas ponovno, a po vama i naše gledatelje, vjernike ove biskupije i druge ljude dobre volje. Bio sam svjedokom, mediji vas jako vole, svi žele intervju s vama. Nije tako jednostavno ovo predbožićno razdoblje. Pa nije, i moram priznati da mi nije drago davati intervjue, ali smatram to jednostavno dijelom svog poslanja. Smatram da trebam činiti ono što mogu, jer i ovo je jedan od načina za navještaj evanđelja. Dogodi se međutim nekada i ne prođe onako kako bi ja htio, ali smatram da svejedno ne treba odustati. Možda je to ono što papa kaže, da je bolje da izlazimo pa se vratimo prljavih haljina nego da uopće ne izlazimo. Često vas nađemo u intervjuima u takozvanim, ja moram reći, takozvanim lijevim tiskovinama u Hrvatskoj, i nekako se u javnosti percipirate kao lijevo orijentirani biskup. Mislite da je to točna percepcija? Možda nema dovoljno onih drugih medija, pa onda se htjeli ne htjeli mora stvoriti nekako takav dojam. Mislim da je stavljanje jednog biskupa u kategorije lijevi desni poprilično nekako čudna postavka. Ja sam jednako daleki od lijevih i od desnih, ili možda jednako blizi lijevima i desnima. Ja nisam političar, ne bavim se politikom, ali kao biskup imam poslanje biti navjestitelj evanđelja i onima koji su lijevo i onima koji su desno, svima. I moram se truditi koliko je gotovo moguće da nikakvim političkim djelovanjem i uplitanjem, bilo na jednoj, bilo na drugoj strani, ne bih isključio neko i drugčije političke misle od mene. Zato moram biti izvan politike. Ona je nešto što nas dira svaki dan ponovo. Imam pravo na svoje političke stavove, ali kad je u pitanju javnost, onda se moram suzdržati od tog da izričem političke stavove. Osobito ne smijem pretvoriti oltar u političku pozornicu, nego moram paziti dobro što govorim, jer moje prvotno poslanje je navještaj evanđelja. Budući da ste, kao što smo evo rekli, jedan od rijetkih koji se rado odazivlje medijima, sigurno ste imali više poziva, ja mislim, nego, to je moj osobni stav, nego cjelokupna biskupska konferencija. Kako na to gledaju vaši kolege iz konferencije? Je li pretjerana demokratičnost koju vi zastupate u medijskim pojavljivanjima? Pa ne bih rekao da tu po tom pitanju ima bilo kakvih problema, dapače. Svi smo mi svjesni toga da je potrebno biti u medijima. Međutim, evo, svjesni smo i toga da to nije laka zadaća i zbog tog ljudi nerado to čine. Ja sam od samog početka bio otvoren. Nekad da li netko spomene, jednom se čak našalio moj nadbiskup, ali to mi je netko prenio, nadbiskup Splitsko-makarski, rekao je jednom mom prijatelju da me nazove da vidi što je sa mnom, da neko vrijeme nisam bio u medijima, pa se možda sa mnom što Zabrinuo događa. se, zabrinuo Dakle, se. u tom smislu šale se može nekad čuti nekakav komentar, ali ne u smislu nekog ozbiljnog prigovora. Dapače, mislim da ljudi podržavaju nekog koji je spreman tako što učiniti, jer je potrebno danas, bez obzira što su mediji koji prenose poruke crkve, ponekad neskloni samoj crkvi, ali da je potrebno iskoristiti, pod navodnicima iskoristiti te medije kao i svaku drugu priliku kako bismo mogli prenijeti istinu o crkvi, o Bogu, kako bismo u konačnici mogli i kroz to navješćivati evanđelje. Živimo u ovom jako turbulentnom vremenu,
razdoblju koju, na primjer, cijelu Europu opterećuje donekle izbjeglička kriza. Govori se sada više o demografskim migracijama nego više o izbjeglicama, posebno ne samo ratnim. Radi se ipak o ljudima koji imaju drugu neku civilizacijsku, kulturološku i vjersku dimenziju. Mislite li da to može utjecati na kršćansku Europu? Pa prije svega, ne znam koliko se uopće može govoriti o kršćanskoj Europi, a drugo, sigurno će utjecati na određenu promjenu mentaliteta, pa i u tom vjerskom smislu. Međutim, ja bih rekao, za razliku od nekih glasova koji se čuju, da kršćansku Europu, ako možemo govoriti o kršćanskoj Europi, neće ugroziti izbjeglice koje nam dolaze, makar su oni druge vjere, druge kulture, nego će nas upropastiti kao kršćane ako ne budemo živjeli kao kršćani. A zatvoriti svoje granice, staviti žicu, smatrati da su oni koji dolaze nepoželjni, ne vidjeti u njima ljude u potrebi i ne pristupiti im kao ljudima u potrebi, ne posvjedočiti im Isusa Krista svojim životom, svojim pristupom koji imamo prema njima, je ono što može uništiti, što će sigurno uništiti kršćansku, pod navodnicima opet ponavljam, kršćansku Europu. Želimo li da doista Europa ostane kršćanska, mi bismo trebali prije svega svojim djelima pokazati što znači biti kršćani. Kad se to dogodi, vjerujem da će onda to biti i ono što će te ljude, bez obzira na sve njihove razlike, privući i učiniti ih drukčijima, dakle, bit će sposobno za promijeniti njih i neće dozvoliti da se mi prilagodimo njima u smislu da mi prestanemo biti ovo što jesmo. Bit će to šansa da im pokažemo pravo lice kršćanstva koje očito oni do sada nisu mogli vidjeti, jer u svemu onom što se događa na njihovim teritorijima zbog čega su pobjegli, imaju svojih prstiju ili imaju, utjecali su na to i oni koji oni percipiraju kao kršćane, makar ne možemo reći da su kršćani. Mnogi kritičari crkve osuđuju materializam koji je ušao u samu crkvu, u ostalom sam papa. Naš papa Franjo pokušava to promijeniti. Je li ovaj božićni domjenak, kakav ste vi zamislili ove godine, dio te iste poruke borbe protiv konzumerizma? Pazite, mi živimo u materijalnom svijetu, mi se ne možemo potpuno osloboditi od materije, niti bi to bilo prirodno. Dakle, materijalno nam je potrebno. Međutim, ono treba biti sredstvo, a ne smije postati cilj. Da, ovaj domjenak koji ove godine pokušavamo organizirati na način da on doista bude otvoren svima i da on bude jednostavan. Dakle, da nije za nekakvu elitu, nego doista za sve koji žele doći, je jedan od naših pokušaja da dademo drukčiju sliku Božića. Danas se previše Božić percipira upravo kroz tu materijalnu dimenziju. Vidi se Božić kroz hranu koju će se pojesti, božićni stol, kroz darove, a izgubilo se ono tajstvo Božića koje je doista susret s Bogom i njegovim milosrđem u licu betlehemskog djeteta. Ta slika Božića nas poziva da mi koji smo susreli to lice Božje u betlehemskom djetetu sami postanemo lice Božje drugima, a to nije moguće bez otvorenosti svima. Mi na neki način nalazimo se u izvanrednom jubileju milosrđa, prolazeći kroz ta jubilarna vrata i primajući milosrđe, sami kroz različite geste koje činimo trebamo postati vrata Božjeg milosrđa za druge oko sebe. Ovakva otvorenost je, mislim, jedan od odgovora na to, ali to je samo simbolika, naravno, nema ona dublje značenje, ali mi živimo i od tih simboličnih znakova. Spomenuli ste godinu milosrđa, zar ne bi to trebao biti imperativ
kršćanima u svakodnevnom životu? Da, ali očito se je dogodilo da smo mi zaboravili na milosrđe koje nam je iskazano, a i još više da smo zaboravili iskazivati milosrđe. Spomenuli smo najprije problem izbjeglica, koji je jedan od znakova da ponekad, iako tražimo milosrđe, nismo dovoljno milosrdni prema drugima oko sebe. Možda bih ovdje mogao spomenuti jedan drugi izraz koji je upotrijebio Papa Franjo, a tiče se upravo te problematike. Taj izraz je izraz diktatura ravnodušnosti. Mi živimo u svijetu u kojem su ljudi jednostavno postali ravnodušni za potrebe drugoga, za bijedu drugoga. Godina milosrđa nas, jer smo sami potrebni, treba uputiti prema onomu koji može ispuniti tu našu potrebu, a to je Bog, da bismo osjetili ono što nam On daje, ali onda da bismo se, jer Bog nije ostao ravnodušan prema nama, ostalom pokazao je to u Betlehemskom djetetu koje se utjelovilo da bi dijelilo našu sudbinu, da bi onda nakon toga potaknuti tim primjerom mogli biti oni koji dijele sudbinu drugih ljudi, onih na rubovima, na, kako kaže Papa, egzistencijalnim periferijama i crkve i društva. Vrata milosrđa se u našoj katedrali nalaze nasuprot biskupske palače. Da. Kad možemo očekivati da palača bude gotova? Pa postoje neki pregovori oko jedne donacije kojom bismo uspjeli potpuno završiti sve potrebne radove na biskupskoj palači. Ja se nadam, evo, kažem nadam se da bismo za Svetog Vlaha 2017. mogli već biti u palači, dakle da bi biskupija i njezini uredi zajedno s biskupom mogli već biti useljeni u palaču. Prvi ste javno otvorili financijske knjige, sve smo otkrili koliko novca ulazi, koliko novca izlazi. U prošlom razgovoru smo saznali otprilike i plaće svećenika, ne znamo samo biskup ili imaju neku drugu menadžersku plaću u cijeloj toj priči. Ali to me nije zanimalo, nego taj pristup otvorenosti, je li to neki sada zajednički stav biskupske konferencije ili ste vi u tome bili jedini? Pa prije bih evo da odgovori na pitanje biskupove plaće. Ne znam točno u kunu, ali negdje oko 7.500 kuna je biskupova nagrada. Mi to zovemo kao nagradom zato što je to i bruto i neto iznos. Da, to je jako daleko od menadžerskih plaća. Da, evo to je biskupova otprilike, ne znam, tu raste svake godine 25 kuna, pa onda nisam točno sad siguran koliko je. I ostalom, uglavnom, to iz mjeseca u mjesec potrošim što za vlastite potrebe, ali što za pomoć onima kojima je potrebno. Tako da se ne gomila to. Ali imam više nego mi treba, evo. Priznam da ima više nego mi osobno treba. Što se tiče ovog drugog pitanja, dakle, ne postoji u Hrvatskoj biskupskoj konferenciji nekakav naputak po tom pitanju. No, svi smo mi svjesni da polako trebamo ići prema tome da budemo što transparentni. Ostalom, i sama Sveta Stolica svojim novim načinom odnosa prema i materijalnim dobrima kojima raspolaže Sveta Stolica pokazuje nam usmjerenje, dakle smjer u kojem bismo i mi trebali krenuti. Mi smo krenuli u tom smjeru. Nije to bilo lako postaviti na nekakve prave osnove. Mi i dalje radimo, dorađujemo tako da bi nam taj izvještaj bio što lakši. Prošle godine smo dosta na to morali raditi i usklađivati stvari, vidjeti kako to prikazati, a da kažemo istinu, ali da opet se pokaže što mi s tim novcem koji imamo činimo. Činite, dakle, nije nam
bila svrha samo pokazati brojke nego pokazati pastoralno djelovanje biskupije. Zato smo morali. Uh-huh. Dakle, mi nismo išli prema nekim financijskim izvještajima kakvi su uobičajeni, baš zbog ovog razloga, i naravno ove godine smo to još nastavili dorađivati. Radimo na tom da bi olakšali računovodstvu samom posao, i mislim da smo dosta na tom planu napravili. Radili smo još neke dodatne zahvate da bi to bilo što je moguće transparentnije, i nadam se da ćemo na vrijeme i sljedeće godine dati svoj izvještaj kao što smo to činili i prošle godine. Mogu li svećenici ostvarivati svoje posebno vlasništvo u okviru crkve? Ono što je meni nejasno, mogu li svećenici, na primjer, uzeti kredit i sebi kupiti stan? Dakle, radi se o razlici između redovnika i svećenika koji nisu redovnici. Redovnici po pravilu ne bi trebali imati nikakvu imovinu, jer oni su zavjetovali siromaštvo i sve što imaju pripada njihovim redovničkim zajednicama. Naravno, oni imaju ono što im je neophodno potrebno da bi mogli normalno živjeti. Kad su u pitanju drugi svećenici koji nisu redovnici, oni imaju pravo na imovinu. Mm-hmm. Oni imaju pravo i na to da nešto kupe. Kad je u pitanju bilo kakav kredit, osobito ako je kredit u banci, morali bi imati odobrenje svog ordinarija, odnosno ako je biskupijski svećenik dijecezanskog biskupa. Tako da se ta odobrenja za takve svrhe, mislim, ne bi dala. Naravno, oni imaju pravo nasljeđivati imovinu, imaju pravo na novac koji su dobili iz nekih drugih izvora. Kad je u pitanju novac kojeg dobivaju s naslova vlastite službe, onda bi taj novac trebali svi mi trošiti za vlastito uzdržavanje, dolično, dakle, bez nekakvog luksuza. A ono što nam je višak, trebali bismo dati potrebnima ili za potrebe crkve. Dakle, ne bismo smjeli, nije dobro da gomilamo, nitko ne može zabraniti to nekome, nije dobro da gomilamo novac, taj koji smo dobili s naslova službe, dakle, koji nam je dan za to da bismo mogli normalno funkcionirati i živjeti. Što se tiče samih kredita, dakle, postoji jedan kredit na koji svećenici bar moje biskupije imaju pravo, to je jedan beskamatni kredit, mislim negdje u visini od 6000 eura, kao pomoć za kupnju osobnog automobila. Taj osobni automobil, naravno, svećenici onda kasnije koriste u pastoralne svrhe. Jasne. Tako da, evo, to je ono što imaju, dakle, taj beskamatni kredit negdje u visini do 6000 eura, a na druge kredite bez dozvole ordinarija ne bi ih smjeli imati. Da li netko ima ili ne, sad to ne znam. Da bi netko mogao imati, svakako mora imati uvjete koje banka postavlja, ali evo, ne bi trebao nitko bez dozvole ordinarija podizati kredit. Uglavnom sam godinama već pođem na Roš Hašanu u židovsku našu općinu, i tu me jako raduje, ja uživam u toj jednoj živoj slici, ja mislim, iskrenog jednog međureligijskog dijaloga koji se tamo obično odvija za vrijeme Roš Hašane. Vi ste ove godine prvi put bili tamo, nije vas golicalo vidjeti našu sinagogu ranije. Jeste bili prije? Nažalost, nisam bio, baš zato što nisam mogao doći na to slavlje koje se redovito organizira i na koje oni pozivaju. Tako da, nažalost, nisam bio. Sad sam bio prvi put, ali evo, drago mi je da se to ipak dogodilo uz dva važna događaja. Jedan dokument Svete Stolice kojim se na jedan nov način promišlja o odnosima između katoličke crkve i židova, na način da, evo, smo priznali važnost i vrijednost, pitamo se i nad određenim stvarima koje se događalo u povijesti, koje se nisu trebale dogoditi.
Osobito je tu u pitanju naš negativan odnos prema židovskom narodu koji je postojao u prošlosti. Dovoljno je spomenut holokaust. Drugi razlog je Hanuka, koja je sama po sebi blagdan svjetla. Nekako uklapa se ovo naše božićno ozračje, ali je blagdan koji je došao na kraju jedne borbe židovskog naroda protiv toga da se ukine njihova posebnost, da ih se asimilira. A s druge strane, iako je blagdan kojim su oni slavili tu svoju pobjedu u borbi protiv asimilacije koja se pokušala provesti nad njima, s druge strane, ono, taj blagdan u suvremenom svijetu, osobito po tim sličnostima koje ima sa nekakvim običajima koje mi imamo uz Božić, kao što su paljenje u nas četiri svijeća, u njih je nešto više. Dakle, kroz to pokazuje da je to i blagdan koji pokazuje da je moguće, makar nismo asimilirani, biti zajedno. I da zajedno možemo nastaviti živjeti, graditi zajedno bolji svijet. Tako da je, drago mi je da se taj naš susret dogodi upravo u tom ozračju. Dubrovnik je grad koji nastoji biti prijestolnica europske kulture. Za jedan takav grad, na primjer, represivne policijske mjere koje su poduzete da bi se izmislilo životinje sa Žarkovice, za mene su neprimjerene i zaboravili su na Svetoga Franju. On je o životinjama imao stavove. Pa ja se slažem s tim da način na koji su stvari učinjene očito nije dobar. Razgovarao sam sa gradonačelnikom o tom na nedavnom susretu, pitao o čemu se radi. On mi objasnio da su uvjeti u kojima su psi bili smješteni neadekvatni, da je ministarstvo samo odlučilo izmjestiti te pse. Rekao je da ti psi nisu poslani u nekakva skloništa za pse gdje se psi ubijaju. Ja nemam razloga ne vjerovati tim izjavama. I s druge strane je također rekao da će se graditi novo sklonište za pse. Dakle, ja poštujem te njegove izjave. S druge strane čujem i drukčije izjave. Ne znam iskreno što je tu istina. U svakom slučaju, svako živo biće trebamo poštivati i pokušati učiniti što je moguće da se život svakog bića, pa tako i tih kućaka, kako se ovdje u zovu, sačuva i spasi. Međutim, sve to stavlja također i jedno pitanje koje mi moramo sebi postaviti, a to je pitanje odakle toliko kućaka ovdje, zašto toliko napuštenih pasa, što poziva i nas, druge, sve stanovnike ovog grada na jednu odgovornost prema toj problematici. Ne može se uzimati životinje zbog hira i onda kad ih se zasitimo nakon nekoliko dana, ih prepuštati drugima. Dakle, svi su sad psi čipirani i kao takvi imaju svog vlasnika ili se zna tko je bio njihov vlasnik. Mislim da bi oni koji su bili vlasnici tih pasa trebali također na sebe preuzeti dio odgovornosti pa i troškova za održavanje tih životinja. Ali jedno od rješenja bi bilo da grad konačno ostvari te neke uvjete u kojima će biti zbrinuti. U svakom slučaju moramo zbrinut sve životinje. Osobno sam pobornik ekumenizma, podržavam svaku vašu akciju što se toga tiče. Znam da ste bili kod vladike Grigorija u Trebinju. Ono što vam neki zamjeraju to je da kad ste bili u Trebinju niste posjetili katoličku crkvu. Dakle, to nije bio posjet u ekumenskom smislu.
a i nisam mogao posjetiti tad katoličku crkvu jer župnika tad već nije bilo u Trebinju, nego je već otišao, promijenio se župnik, tako da više nema stalnog župnika u Trebinju, nažalost, da, to je jedna situacija Trebinja. Da. Ali ja nisam išao, dakle, na nekakav ekumenski susret sa vladikom. Vladikom, nego sam bio sudionik jednog simpozija znanstvenog koji se organizira u Trebinju. Dakle, oni iz godine u godinu organiziraju jedan simpozij, bili su i različiti znanstveni paneli i smatrao sam, evo, to zgodnom prilikom da, sudjelujući na tom simpoziju, nastavimo i u samom Trebinju određenu vrstu dijaloga. Inače, mora svima biti jasno, kad je u pitanju ekumenski dijalog u Trebinju, da ja nisam biskup koji može gore voditi taj dijalog, nego je to stvar koja se tiče mostarsko-duvanjskog, dakle, odnosno trebinjsko-mrkanjskog apostolskog administratora, to je mostarsko-duvanjski biskup Ratko Perić. I oni sigurno imaju nekakvu razinu odnosa i zato to nije bio službeni posjet vladiki, niti pravoslavnoj crkvi u Trebinju, nego doista odlazak na jedan znanstveni skup. 1994. godine bio sam na završetku moje specijalizacije iz interne medicine i jedne noći sam liječio jednu gospođu koja je došla iz doma za umirovljenike židovske općine. Dom se zove, mislim, Švarca, gospođa se zvala Berta Izrael. Imali smo cijelu noć pred nama, imala je problem sa rada srca i uspješno smo to bili smirili. Bila je snježna zagrebačka noć, dakle nije bilo velike gužbe, pa smo uspjeli malo popričati. Onda mi ona u toj priči se sjetila Drugog svjetskog rata i sjetila se našeg kardinala Stepinca i rekla mi je: doktore, mene je on i moju obitelj Židova spasio, nije uspio spasiti čak i neke članove svoje obitelji, ali je spasio me i de facto za nje on već bio svetac. To vas pitam s obzirom na komisiju u kojoj sjede predstavnici Srpske pravoslavne crkve, koji odlučuju ili ne odlučuju, ja ne znam točno detalje, kakve su njihove tu moći u pogledu odluke da kardinal Stepinac bude svetac? Pa ja mislim da se mi komisije ne trebamo bojati. Dobro je čuti drugu stranu, čuti njihove argumente, ali mislim da je to pitanje uloge blaženog Alojzija Stepinca u Drugom svjetskom ratu poprilično dobro ispitano već s procesom beatifikacije. Ne bi bio proglašen blaženim da je bilo ikakve mrlje na njegovoj prošlosti i općenito njegovoj ulozi u Drugom svjetskom ratu. Dakle, mislim da je ovo sad stvar pomalo politička, ali da to takav stav i pozicija Srpske pravoslavne crkve, ali i ljudi u Srbiji, pa i političari u Srbiji koji su se u sve to aktivno uključili, počiva na nekakvoj mitološkoj prošlosti koje se oni, nažalost, ne uspijevaju osloboditi. Ja smatram da je, iako evo, mi nismo očekivali to i to je za nas iznenađenje, ova komisija koju je Papa Franjo zamislio, mislim da je to bila baš njegova osobna inicijativa, zapravo tako sam čuo, je nešto što konačno može rasvijetliti to povijesno razdoblje. U najmanju ruku da je to prilika da konačno vidimo je li dosta temeljiti povijest na argumentima ili moramo i dalje ići u nekakve vlastite interpretacije prošlosti koje nemaju veze sa činjenicama, a što se trenutno događa. Dakle, ja se nadam da će ta komisija, za koju ne znam uopće tko je čini, da li je još uopće formirana, meni nije poznato da je formirana, da će ta komisija u otvorenom suočavanju s činjenicama rasvijetliti potpuno sve što se događalo, ali evo i zbog tog
što vi govorite i što je svjedočanstvo te žene, ali i mnogih drugih, da će naravno odgovor komisije biti onakav kakav može biti. Može se dogoditi, nažalost, to je također realna mogućnost, nekakvo opstruiranje rada te komisije, no papa je obećao da to ne može ići u nedogled. Ono što bih međutim možda dodao ovome, a smatram da je možda važno, ja sam sudjelovao nedavno na znanstvenom simpoziju koje je organiziralo Katoličko sveučilište upravo u ovoj tematici, na kojoj su, na tom simpoziju su uz međunarodne i neke naše znanstvenike sudjelovali i dvoje znanstvenika iz Beograda. Ono što sam ja primijetio iz njihovih izlaganja, ja kažem, možda smo im malo previše subjektivni, ali ono što sam primijetio iz njihovih izlaganja jest da se to vrijeme u kojemu je živio blaženi Alojzije sudi iz naše perspektive, a to nije dobra procjena. I drugo što sam primijetio jesu neke izjave, evo, sjećam se da su izdvojili jednu izjavu blaženog Alojzija Stepinca iz razdoblja pred Drugi svjetski rat, u kojoj, tako su i oni prenijeli, on govori o opasnosti komunizma, pa onda u tom govoru o opasnosti komunizma govori kako taj komunizam, ja interpretiram na svoj način, Srbi donose u Hrvatsku i kako se, evo, njihovo djelovanje pojačava to komunističko djelovanje, a on je bio izraziti antikomunist. I onda su oni to spominjanje Srba u tom kontekstu pred Drugi svjetski rat, dakle negdje 39. U kontekstu bivše Jugoslavije koja je bila tamnica za hrvatski narod, te stare prve Jugoslavije, stavili iz tog govora tumače događaje u Drugom svjetskom ratu, zanemarujući konkretne čine, dapače i umanjujući konkretne čine u kojima je on pokazao da taj govor nema veze s onim što je on činio i s njegovim zalaganjem za svakog konkretnog čovjeka, onoliko koliko je u tim okolnostima mogao, a nije bilo lako. U tom vremenu se i za jednu riječ moglo izgubiti glavu. Evo, za sljedeće pitanje opet imam jednu malu pričicu. Nema više moje kolegice, novinarke, psihologinje Vinke Ljubimir. Ona i ja smo 80-ih bili u Međugorju. Nas je strašno zainteresirala masa ljudi koja ide tamo. I mi smo nekih, ne znam, tjedan dana proveli anketirajući uglavnom mlade iz cijelog svijeta. Nekoliko tisuća mladih smo anketirali s pitanjem, između ostalog, zašto dolazite u Međugorje. Uglavnom je odgovor bio traženje smisla. Ono što smisla u životu. Ono što je bilo zanimljivo, to je da uglavnom za njih nije bilo važno uopće ili bilo ukazanje ili nije. Svjedočanstvo te mase svijeta, vjere, bez dokaza je za njih u stvari bilo nešto dovoljno. Sadašnji stavovi, evo sad očekujemo da će vjerojatno naš papa imati neki određeni stav prema Međugorju. Pa, kaže se da bi uskoro trebala biti ta izjava. Ja mogu samo vezano uz to što se tiče samog stava ponoviti onaj stav koji je već zauzela biskupska konferencija Jugoslavije, koja je izjavila da iz onog što se vidi ne proizlazi da se događa nešto nadnaravno. Ali se, ja tu se slažem s vama, bez obzira na to ili se događa nešto nadnaravno, događaju mnoge dobre stvari, događaju se mnoga obraćenja, mnogi koji su izgubili smisao pronalaze smisao i to je nešto dobro što ja smatram da trebamo poticati. Nije dobro ako je to utemeljeno na nečem što nije istina, jer onda se u jednom trenutku, ako se utvrdi da to nije istina, možda to sve može raspršiti. Ali ovo što se događa u samim ljudima koji gore dolaze je nešto što je pozitivno. Mnoge ispovjedi, mnoge molitve,
mnogi susreti, mnoga obogaćenja osobna i čak i cijelih obitelji koja onda se nose sa sobom i u svakodnevni život, dakle onda se odražavaju na svoju na svakodnevicu. Ljudi koji su došli gore su pozitivna i to svatko priznaje i mislim da, da to nije sporno. Sporan je sam početak svega toga, je li on onakav za kakvim se, kakav se kaže da jest ili nije, to je nešto. U svakom slučaju su malo neobična ta gore. Ukazanja osobito je neobična i njihova dužina trajanja. Mm-hmm. Sad je li papa mislio kad se našalio baš na Međugorje ili mislio na neke druge pojave, ne znam, ali u svakom slučaju smatram da su neobična tako duga ukazanja koja još na kraju krajeva traju i sigurno dok ona traju teško crkva može da svoj konačan sud o tome. Budući da sam u medicini, evo 33 godine, često svjedočim patnji čovjeka. Dakle, mnogi ljudi u svojoj bolesti, a bili su dobri ljudi, nisu činili zla, se razbole i postave pitanje zašto se to baš događa njemu tog trenutka. I u tom trenutku jasno da propituje se snaga, vjere, gdje je tu Bog i tako. Kako takvim ljudima i uopće nama svima koji dođemo nekad u faze sumnje opet vratiti snagu vjere? To je jako teško pitanje, znate. Nema adekvatnog odgovora. Osobito nema odgovora na pitanje zašto baš mene ili zašto baš ova osoba. Toliko je mladih, djece koje pate. Za neke znamo zašto. Mi smo izazvali tu patnju. Ali za neke ne znamo. Ono što u toj situaciji možemo reći jest samo to da ovaj naš svijet u kojem živimo nije savršen. I da je i patnja dio tog svijeta. I drugo, kao vjernici mi znademo da nas Bog u toj patnji nije ostavio, nego da je On postao dionik naše patnje. A pitanje već iz već spomenutih, spomenutog židovskog holokausta i koncentracijskih logora u kojima se postavljalo isto pitanje, iz tog pitanja je proizišao odgovor gdje je Bog. Bog je u plinskoj komori. Bog je s onim koji pati. Bog u njemu pati. I to je ona utjeha koju mi jedinu možemo ponuditi. Tinujević je rekao, stojimo čovjek protiv čovjeka u znanju da svi smo bolji, a sve skupa tmuša. Kako biti bolji? Pa trudeći se iz dana u dan. Kad se padne, ne ostajući ležati, nego se ponovno podižući. Naravno, i otvarajući se Božjoj milosti. Mi možemo pokušati kako god hoćemo, ali ništa ne možemo bez pomoći odozgo. Čovjek je pao kad je pao u grijeh, kad je napravio prvi grijeh i postao nesposoban za biti dobar. Ali Bog mu je u svoje milosti prišao u pomoć i podigao ga. I zapravo to je godina milosrđa. Bog nas nije ostavio u našoj izgubljenosti. Nije okrenuo od nas lice kad smo mi od njega okrenuli lice, nego nas je pošao potražiti. On, njegov je pogled oca koji gleda u daljinu kad će se vratiti izgubljeni sin, ali njegov je stav odlazak za onim drugim sinom koji se također izgubio jer nije znao prepoznati milosrđe očevo u onom izgubljenom bratu. Možemo uzeti onu drugu prispodobu izgubljenoj ovci. Dakle, naš Bog je Bog koji ostavlja onih 99 i ide tražiti onu jednu izgubljenu. Ne da bi je kaznio, da bi je vikao, nego da bi je stavio na ramena i da bi je onda ponovno donio zajedništvo onih 99. I na samom kraju, Jelane, dosta je Božić u vašoj obitelji. Je li biskupski dvor može pružiti toplinu jedne božićne ljubavi? Pa može, zato što tu postoji jedna zajednica koja živi zajedno. Nas smo tri svećenika i tri redovnice koje žive u ovoj kući. Dvije rade ovdje, jedna radi u našem svećeničkom domu. Dakle, može, ali ja se isto ne zadovoljavam samo s tim, nego nakon što
na Božić ujutro posjetim zatvor i nakon toga slavim katedralu misu s vjernicima, ručam zajednički ovdje sa ovom zajednicom koju imamo, sjednem u auto i krenem prema svojoj obitelji i pokušam bar s njima biti na Božićnoj večeri. Preuzvišeni oče biskupe Mate Uzinić, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama i evo, Bog vas blagoslovio kao i sve naše vjernike, sve slušatelje. Poštovani gledatelji, bio je to božićni razgovor s našim preuzvišenim biskupom, gospodinom Matom Uzinićem.